Došlo je vrijeme da predstavim ovaj uvaženi skup ovdje sa mnom na bini. Guitar Wizard, Ivan Havedić. On uvijek istjera istinu iz bubnja. Dinamitni Damir Medić. Vokal, bas, financije, duhovna obnova, nadzor Istanbulske konvencije. Dame i gospodo, velečasni Tomislav Šojak! Sve ovo lijepo rekao Jurica Panđen! Hvala vam puno, moramo se još zahvaliti prije svega City Groove festivalu, našem promotoru u Crnoj Gori koji je omogućio da se ovaj velebni skup dogodi. Moramo se zahvaliti našoj agenciji, odnosno našim promotorima, Bit promocija iz Zagreba, ovdje su Tina Bukarica i Marko Ristovski. Molim jedan aplauz za sve njih. Puno hvala. Na mix pultu je Hrvoje Prskalo, inače vođa grupe Bang Bang i poznati producent u Hrvatskoj. Molim jedan aplauz za njega. I ovdje je Bubi, naš dobri duh, naš mama i tata kad smo na putu. Molim jedan aplauz za Bubija, velika duša u velikom tijelu. Dođi Bubi. Evo Maša iz pozadine. Gdje smo sve rekli, gdje smo šta zaboravili. Volimo vas i na kraju misliš da je smiješ, osjećaje nikada ne kriješ. U životu ništa ne prepuštaš sreći, žena si od akcije i znaš mi reći. Stavi pravu stvar na pravo mjesto, stavi pravu stvar na pravo mjesto i čini to često. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Prezireš tradiciju, mrziš biti dama. Sva pića što popiješ, plaćaš sama. U životu ništa ne prepuštaš sreći, žena si od akcije i znaš mi reći. Stavi pravu stvar na pravo mjesto, stavi pravu stvar na pravo mjesto i čini to često. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Na pravo mjesto. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Je to najbolje što možete? Nije. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. O, to je sliči na nešto. I sad idemo u kraj. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. I čini to često. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Pa stavi pravu stvar na pravo mjesto. I čini to često.
Aerodrom iz Zagreba. Molim dečki jedan pozdrav ovoj divnoj publici.